izrečena na odboru nije bila slučajna laž i da nije istina ono što tvrdi sudac Turudić u svojim javnim obraćanjima nakon što su izašle poruke, a to je da se zabunio oko toga koliko je dugo spis njegovog bratića bio kod njega. Nije se mogao zabuniti jer je isto izrekao godinu dana ranije na Nedjeljom u 2 u emisiji. Nešto malo manje od godine dana. Dakle, treći mjesec, ja mislim, 2023. godine. Isto to je rekao. Mjesec i po dana. Isto to je ponovio na odboru. Jučer, na dnevniku na kojem je gostovao, on kaže da se zabunio zato jer je predmet stigao pred godišnji odmor ljeto. Nije točno. Nije točno. Predmet je stigao u veljači. Teško se veljača može nazvati vremenom pred ljetni godišnji odmor. Spis je bio tamo od veljače pa sve do rujna listopada, dakle prošlo je više od 200 dana. I dakle, ponovno, nakon što mu je dokazano da je to lagao, on govori u